Pozdrav dragi ljudi i dobrodošli u moj novi video. Od 11. mjeseca 2021. godine u Njemačkoj na snagu stupa novi Bußgeld katalog, to jest novi kazneni katalog za prekršaje u prometu. Uvođenjem novog Bußgeld kataloga tako će doći do znatnog povećanja kazni za prometne prekršaje. U današnjem videu ću vam pokazati koje su to najzanimljivije promjene u novom Bußgeld katalogu, te ću vam objasniti koliko ćete vi morati u buduće platiti za prometne prekršaje u Njemačkoj. Uživajte u videu. Naravno, ukoliko ste novi na mom kanalu i ukoliko vas zanima život u Njemačkoj, razmišljate o tome da se preselite u Njemačku ili već živite u Njemačkoj, onda se obavezno pretplatite na moj kanal i upalite zvonce kako ne biste propustili nijedan novi video. Obavezno ostavite jedan like i komentirajte ispod ovog videa, ostavite svoje mišljenje što mislite o ovoj temi jer ćete na taj način pomoći da se ovaj video upravo preporuči onim ljudima koje zanima ovakva tema. A sada krenimo sa videom. Od 11. mjeseca 2021. godine u Njemačkoj na snagu stupa novi Bußgeld katalog. Za sve nas koji živimo u Njemačkoj ili se svakodnevno vozimo kroz Njemačku, to naravno znači da će doći do znatnog povećanja kazni za prometne prekršaje. Nebitno da li se radi o prebrzoj vožnji, pogrešnom parkiranju ili bilo kakvom drugom prometnom prekršaju, u većini slučajeva doći će do drastičnih kazni i definitivno financijski puno skupljih kazni. Danas ću vam navesti 5 najbitnijih promjena u novom Bußgeld katalogu. Na prvom mjestu su kazne za prebrzu vožnju. Do sada je najblaža kazna za prebrzu vožnju iznosila 15 eura. Upravo 15 eura kazne ste do sada dobili ako ste prekoračili maksimalnu brzinu vožnje do 10 km na sat. Znači, ograničenje je bilo 50, vi ste vozili na primjer 57, za to biste dobili kaznu od 15 eura. No, u buduće se to mijenja, od sada će najjeftinija kazna za prebrzu vožnju u Njemačkoj iznositi 30 eura. A ovisno o tome koliko brzo vozite, možete dobiti kaznu između 30 i čak 800 eura. Ukoliko uz to u naseljenom mjestu prekoračite brzinu više od 31 km na sat, a u nenaseljenom prekoračite više od 41 km na sat, ostati ćete bez vozačke čak na mjesec dana. Kaznene bodove ćete dobivati kao i do sada, to znači ukoliko prekoračite maksimalno dozvoljenu brzinu od 21 km na sat. Na drugom mjestu su kazne za pogrešno parkiranje. U buduće ćete za pogrešno parkiranje dobiti kaznu od 55 eura. Ukoliko uz to zakrčite i nekakav prolaz, stanete na primjer na trotoar na koji niste smjeli stat ili na bilo kakav način zatvorite ulaz nečiji ili bilo šta drugo, onda možete dobiti kaznu i od 80 eura. Ukoliko pak ne platite parkirnu kartu za na to predviđena parkirna mjesta, onda možete dobiti kaznu između 20 i 40 eura, ovisno o tome koliko ste prekoračili nedozvoljeno vrijeme parkiranja. Na trećem mjestu je možda i najzanimljivija promjena u novom Bußgeld katalogu, a to je neodržavanje takozvane Rettungskasse. Za neodržavanje Rettungskasse u buduće možete dobiti iznimno velike kazne. No, što je Rettungskasse? Ukratko objašnjeno, Rettungskasse je prolaz kojeg morate ostaviti za interventna vozila, a taj prolaz već morate ostaviti ukoliko idete brzinom pješaka ili ukoliko stojite u gužvi. Najčešće održavanje Rettungskasse upravo vidimo na njemačkom autobanu, to jest na njemačkoj autocesti, gdje kada se dogodi nekakva prometna nesreća, svi stanu lijevo i desno, a u sredini ostane prolaz slobodan kako bi hitna pomoć, policija i vatrogasci što brže mogli doći do unesrećene osobe. Za neodržavanje Rettungskasse tako ćete od sada dobivati između 200 i 320 eura. Još gore je ako se odlučite za ubiće Rettungskasse bez obzira na to da li vi bili na motoru, da li bili u automobilu, da li sa desne strane zaobilazili Rettungskasse ili sa lijeve. Vrlo često ljudi baš u pomoćnoj traci zaobilaze tu Rettungskasse. Ukoliko to napravite, možete dobiti kaznu između 240 i 320 eura. Jer upravo na taj način
vi zaobilaženjem možete nekog ugroziti ili možete čak izazvati novu prometnu nesreću. Na četvrtom mjestu je jedna vrlo zanimljiva stvar, a to je neobzirno skretanje u desno. Ukoliko na raskrižju skrećete u desno i na bilo kakav način to učinite neobzirno, to jest oduzmete prednost nekakvom drugom prometnom sudioniku, bez obzira da li se radilo o nekakvom pješaku ili biciklisti, onda ćete ovdje dobiti kaznu između 40 i 140 eura. Vrlo zanimljivo je da ova kazna vrijedi čak i za bicikliste, dakle ako sa svojim biciklom skrenete u desno na raskrižje i na bilo kakav način ugrozite druge prometne sudionike zato što ih možda niste pustili, onda i vi možete dobiti kaznu između 40 i 140 eura. Jedina razlika je ta što vozači automobila mogu ovdje ostati čak i bez vozačke na mjesec dana, dok naravno biciklistima ne možete uzeti vozačku jer za biciklu ne morate imati vozačku. I na petom mjestu je isto tako jedna jako zanimljiva stvar, a to je kazna za održavanje ili sudjelovanje u uličnim trkama. Da, jako puno je mladih, sa dobrim automobilima, sa brzim automobilima i jako često se baš u Njemačkoj događalo to da su se održavale ulične trke, to jest da su se ljudi trkali sa tim automobilima. Ukoliko se ikad odlučite sudjelovati u prometnoj trci, onda osim novčane kazne možete dobiti i optužnicu za kazneno djelo, koja naravno može ići sve do teških kaznenih djela, ovisno o tome šta ste napravili, koga ste ugrozili i gdje se to sve održavalo. I uz to vam čak može biti dugotrajno oduzeta vozačka dozvola. Evo dragi ljudi, ovo su ukratko najzanimljivijih pet promjena koji dolaze sa uvođenjem novog Buzzguard kataloga. Ukoliko vi smatrate da znate možda još nekakve zanimljivije promjene ili ukoliko nešto nisam objasnio, onda bi bilo jako drago da to komentirate ispod ovog videa i da napišete svoje mišljenje. Bilo bi mi isto tako i jako drago da napišete da li smatrate da su ove kazne pretjerane ili čak mislite da bi ove kazne mogle biti još i veće. I evo, hvala vam još jednom na gledanju. Mi se vidimo u jednom od idućih videa, a vi mi do tada ostanite zdravi, živi, veseli, čao!